U prošloj emisiji Slobodno Srpski gostovala je osnivač udruženja raseljenih Srećna porodica iz Niša Radmila Todić-Vulićević. U intervju Budimiru Ničiću ona je rekla da se povratak raseljenih trenutno sveo na dolazak na zadušnice i obilazak grobova svojih najmilijih. Nekako sam uvek imala utisak da oni stranci, jer sam mnogo puta prisustvovala tim sastancima u Beogradu, u Prištini, i oni ljudi koji rade u međunarodnim institucijama u Beogradu zastupaju interese nas, raseljenih, ili po Srbiji. A oni stranci koji rade u Prištini, oni su nekako zastupali interese Albanaca. Govoreći o ravnopravnosti žena u društvu, Vulićević je navela da su žene u potpunosti ravnopravne sa muškarcima. Isto smo pitali i naše građane. Da vam kažem pravo, žene u Kosovu su ravnopravne sa muškarcima. To ne postoji nikakva razlika. Mislim da još nisu žene uspele da budu potpuno ravnopravne sa muškarcima što se tiče položaja, politike, novca i tako. Mislim da jesu. Mislim da jesu. Koju ocenu dajete od 1 do 5? Pa... Gledajte Slobodno Srpski i na internetu, na našem sajtu www.slobodnosrpski.com. Danas nam u goste dolazi čovjek koji nas čuva od nezakonitih radnji javnih vlasti na Kosovu, ombudsman Sami Kurteši. Ko krši naša prava i koliko on kao nezavisna institucija može da nam pomogne? Koga sluša, koga ne sluša, koga on sluša i kako da ga nađemo ako nam bude trebao. Saznajte u Slobodno Srpski. Gospodine Kurteši, dobrodošli u Slobodno Srpski. Hvala vam i dobro što vam nađemo ovdje. Ajmo na početku za one gledalce koji ne znaju. Šta je ombudsman ili ombudsperson i zašto je on potreban na Kosovu? Ombudsman ili ombudsperson to je institucija za zaštitu i promociju ljudskih prava. Sada, ova institucija na Kosovu je ima dve uloge. Ima ulogu klasičnog ombudsmana koji je poznat iz skandinavskih zemalja, prvo, a drugo zbog mandata koga ima, opširnog mandata, igra i ulogu nacionalne institucije za ljudska prava. I od koga nas štitite? Mi štitimo građane i ljude, mislim, svako lice na teritoriji Kosova protiv vlasti na Kosovu. Ne protiv privatnih institucija, nego samo protiv vlasti. I svih lica koji su autorizovani od vlasti da vrše neku vlast. Dobro. I koji je posao ombudsmana na Kosovu? Šta konkretno vi radite? Mi radimo, mi skupljamo sve žalbe od svakog čoveka koji dolazi u našoj instituciji, u našim birovima. Mi imamo centralni biro u Prištini, imamo 6 regionalnih kancelarija širom Kosova. To je jedna u Gnjilanu, jedna u Mitrovici, jedna u Prizrenu, jedna u Peći, kancelarija u Gračanici i kancelarija na severnom delu Mitrovice. Dobro, i šta mislite, koliko su građani Kosova upoznati da na Kosovu postoji čovek, odnosno institucija koja je zadužena da brani njihova prava, odnosno naša prava? I to od države? Zavisi sada ovako. U ruralnim delovima sigurno ljudi mnogo manje znaju o instituciji, o ombudsmanu, šta je uopšte ombudsman, šta radi on, ili i uopšte imali takve institucije. U gradovima, zbog sve okolnosti, možda znaju malo više ljudi. Dobro, tu stajemo sada, idemo odmah u narod. Pitali smo i naše gledaoce u Prištini i Gračanici da li znaju šta je ombudsman i kako bi ga našli ako bi im bio potreban, pa da vidimo šta oni kažu. Ombudsman? Pa prvo da vam kažem, pa valjda je to lice koje vodi računa o ljudskim pravima, sloboda i tako to. A kako bi ga našli ako bi vam bio potreban? Pa pravo da vam kažem, ovdje u Gračanici ne znam da li postoji tako lice i gdje je locirano. Nemam saznanja. Ombudsman je zapravo ljudi, ako imaš neku nepravdu, da se žališ kod njega. Inače, to ne pomaže ništa, samo što postoji ovako. Šta je ombudsman? Koji? Ombudsman. Ne znam, to ne razumijem, pitaju ja mladi. Ja znam šta je ombudsman, ali ne znam gde se nalazi i gde im je kancelar. Ombudsman, po mojom mišljenju, je narodni advokat. To je za zaštitu prava građana. Znači, ako ne funkcioniše pravni sistem na Kosovu, kao što je vrlo dobro poznato da ne funkcioniše, onda se građani mogu obratiti ombudsman personu. Da li znate šta je ombudsman? Ne. Ombudsman. Koji? Ombudsman. Ne znam. Za mene, ja sam pravnik, znam šta znači ombudsman, kako hoću da ti kažem. Normalno da tražiš svoja prava, ali pravo na Kosovu teško je da se nađe. To je problem, samo suve reći, a konkretno ništa nema. Da li znate šta je ombudsman? Da. I kako bi ga našli ako bi vam bio potreban? Ne znam stvarno kako bi ga našli. Šta je ombudsman? Nemam pojma. Ja ne verujem da njega neko će ovdje da sluša i čuje. Ovdje, vrate, igraju ulogu loši ljudi koji drže ovu državu, koji imaju toliko mnogo para koji su uzeli na loš način i sad ni on, ni Sveti Petar i ko da je, ne može ništa od njih da radi. Šta je ombudsman? Da li znate šta je ombudsman? Dakle, pa ja mislim da ombudsperson je jedna ličnost koji brani prava naroda u širom pojamu. A u detalje možda ne znam baš. Bio je smješten, kancelarija mu je bio u direkciji Kosova Drva, bivše Kosovo Drvo. Sada ti kažem pravo ne znam nijak gdje se nalazi. Meni je ombudsman preko potreban. To je čovjek koji mora se bavi ljudskim pravima i sve što je vezano za ljudska prava. Evo recimo ja, ako nađete negdje ombudsmana, ja ne mogu da ga nađem. Meni je umnik dužan 6 plati. I pitam se gdje da nađem tog čoveka, gdje da nađem kancelariju za besplatnu pravnu pomoć koju uporno tražim. Jednu sam našao u Kosovskoj Mitrovici. Ona mi ništa nije učinila do sada, nije mi pomogla. Gospodine Kurteši, vidjeli smo šta kažu naši građani i naše komšije Albanci uglavnom znaju šta je ombudsman. Većina Srba ne zna, a također i ne znaju gdje i kako da vas nađu ako bi im bili potrebni. Šta vi kažete na ovo? Mislim, to je prava slika. Nema šta, ljudi su dali svoje izjave, kada šta znaju, koliko znaju, i ja mislim da je to prava slika u stvari. A zašto Srbi ne znaju da je ombudsman plaćen da štiti i njih? Ja ne bi mogao da kažem zašto, jer mi u stvari nismo napravili neki test da znamo zašto tačno. Sada vidio sam da je bilo ljudi u Gračanici i sad baš jednog sam video pored zida crkve, mislim manastira, a kancelarija samo je preko puta. To je, zavisi koliko ljudi su imali problema ili koliko su zainteresovani, ali to zavisi i od nas koliko smo mi napravili malo medijski. A koliko ste vi napravili, odnosno šta vi radite da i Srbi znaju da postojite? Mi smo mi smo imali samo jednu promociju krajem 2009. godine i više nismo imali nikakvu promociju. Promocija je bila pomagao je nas OSCT, imali promociju negde oko mjesec dana ili 3 nedelje, ne znam tačno, to je bio u televiziji, to je bio u radijima, to je bio sa ovim velikim panovima. Billboardima. Da, billboardima. I ne znam koliko smo time stigli da zaista... Dobro, pričat ćemo o tome zašto niste imali malo više tih medijskih kampanja možda, ali evo sada vas pitam, možda je malo i glupo pitanje, kako stupiti u kontakt sa ombudsmanom? Sa nama se može stupiti u kontakt, zavisi ko. Ako neko ima internet, samo treba da piše ombudsperson. Dobro, evo recimo, na primjer... To je jedna stvar. Može, u našem sajtu ima informacija i na srpskom, i na albanskom, i na engleskom. Tu ima i adrese i telefonski broj. Ja mislim da je taj telefonski broj besplatan, koliko ja znam. Može nas naći u naše kancelarije, u gradovima koje sam pomenuo, u mjestima koje sam pomenuo. Mi ćemo otvoriti još 2 kancelarije tokom ove godine, jednu u Đakovici, jednu u... Dobro, ajmo evo jasno konkretno. Ja sad imam neki problem sa vlastima i mislim da su mi, ne znam, građanska prava povređena. Šta treba da radim ili šta bi vi uradili da ste na mom mestu? Ajmo konkretno, znači prvi korak. Samo da se javite u našu kancelariju koja je najbliža vama. I onda to dolazi do... I to radi naše kancelarije, redovno rade od 8 do 4 sata. Ali ako nekome je nešto hitno, imamo telefonske brojeve, puno telefonskih brojeva, i mi možemo da reagujemo i malo... Da, jer su te, znači te procedure nisu komplikovane, to da se nešto prijavi. Mislim da nema nigde neka institucija koja je manje komplikovana. Samo treba da se ide u kancelariji, ako imate neki dokument, uzimate sa sobom, javite se tamo od 8 do 4 i mora neko da vas sluša, mora neko da vas sluša. Pretpostavljam da tu imate i prevod na srpski, albanski i to. To nije problem građana, to je naš problem. Svaki čovjek koji dolazi može da govori na svom maternjem jeziku. To je to. Bez obzira gde se javi i kad se javi, tokom nedelje. Tokom nedelje, od ponedeljka do petka, od 8 do 4, svaki čovjek može da dolazi i da govori na svom maternjem jeziku. Dobro, evo vidite, ja to nisam znao. I nema nikakvih komplikacija, nema čekanja, za 5 minuta najviše neko će se javiti i uzeti svakoga, intervjusati i raspitati o čemu. Jasno, a što onda, eto, niste organizovali nekakvu medijsku kampanju, vi konkretno, da ipak ljude upoznate o svemu ovome? Jeste, vi imate pravo, ali... Samo da znate da u našom budžetu nikad nije predviđeno nijedan cent za promociju. Pa možda ste imali da potražite od nekih donatora, mislim ima ih tu na Kosovu. Mi smo malo to uradili, ali to se vidi da nije dosta. Jer mi, kao što sam rekao i na početku, možda u gradovima malo... Ljudi su malo bolje upoznati. U ruralnim delovima znam da nisu dobri. Dobro, a ko uopšte podržava rad ombudsmana, eto kad smo se dotakli tih financija? Sada ovako, ombudsman je državna institucija. Nije institucija vlade, ali je državna institucija. Ombudsman se... Kako se finansira institucije i šta je garancija njene nezavisnosti? Iz budžeta Kosova. Ombudsman je constitutional, ustavna kategorija, predviđen u Ustavu, ima svoj zakon i po zakonu i po Ustavu ombudsman se finansira od budžeta bez prava vlade da se umeša u budžet ombudsmana. To je garancija za financijska garancija. Ustav je garancija njegove nezavisnosti. Da. Je li tako? Da. Dobro. A koji su najčešći prigovori građana koje vi dobijete? Imamo puno, sad kad uzimamo statistički, kad se uzima, na prvom mjestu je egzekutivna vlast sa oko 40% slučajeva, na drugom mjestu je sudstvo sa preko 30% slučajeva i onda su druge institucije. A u kojim slučajevima mislite da im institucije ugrožavaju ta elementarna ljudska prava? Sad, što se tiče egzekutivne vlast, to jeste najviše, ponekad ima i korupcije, ponekad ima i otvorene nepravde, ali najčešće se dešava administrative silence. Ne odgovara na zahtjeve. Ne odgovara. Sad građanka ima neki problem, šalje pismo nekoj instituciji. I oni uopšte to ne uzimaju u obzir. Oni osjećaju da nisu, ne moraju da šalju odgovor. I tu reagujemo mi. A šta ombudsman može da uradi da bi rešio? Odnosno da bi pomogao? Da, mi uzimamo odmah kontakt sa tom institucijom i pitamo je li to tačno, mi imamo dokumentaciju i zašto nije odgovoreno. I ako oni ne reaguju odmah, mi onda pišemo pismo. I u oko 60, možda 70% slučajeva onda oni odgovaraju. A dobro, a koji su najčešći... A što se tiče sudstva, možda je za vas i za ljude možda je interesantno, što se tiče sudstva, najveći problem koji mi imamo, koga mi sretnemo, vidimo, to je prvo zakašnjenje u proceduri, ima više godina, odugovlačenje procesa do 8 godina, to je nedozvoljeno. Drugo je neizvršavanje odluka suda, mislim pravosnažnih odluka suda. Sud je doveo odluku i to se ne izvršava i to je za nas nije dozvoljeno. Dobro, a koji su najčešći razlozi zbog kojih se Srbi obraćaju ombudsmanu? U najveći broj slučajeva, u stvari, slučajevi se ne razlikuju. Ako se ne zna ime, misli da ne znaš o kome je reč. Sada, ako hoćete da slušate samo o kom slučajevima su Srbi najviše žale, to je imovinski pravni problemi. Ponekad je njihova imovina ili zauzeta ili uzurpirana. U tim slučajevima znam da imamo više slučajeva. Jel ste pomogli nekom Srbinu i kako? Pa ja mislim da u tim slučajevima oko 80-90% slučajeva izvršili su njihove, došli su do pravde. Sa našom pomoćem. Ovi koji su vam se obratili, a ili imate podatke, mislim ovako, ili znate? Nemam, imamo ovdje statistike, u izveštaju, ja ne znam te statistike. A bilo je i drugih slučajeva, bilo je i slučajeva ponekad za slobodu kretanja, ali da vidimo to pravo, da kažem pravo, nismo imali slučajeva konflikta mnogo, da se žali na komšije. Ima i takvi slučajevi. Dobro, ali možemo reći da je vaš najveći uspeh kad je srpska zajednica u pitanju zapravo to. Rešavanje, da tako kažem, tih problema sa imovinom. Samo da vam kažem nešto. Nema slučaj koji se kod nas javio i mi nismo taj slučaj procedili. I to do kraja. Sada ima razlike za koje slučajeve se jave možda Albanci i drugi. Sada kod Albanaca, ako hoćemo da vidimo razliku, to su socijalna situacija. Imamo puno ljudi koji nemaju kuću, kuće su srušene i niko nije njima mogao da pomogne. Imamo i slučaj ljudi u Mitrovici koji su se selili sa severnog dela. Imaju probleme sa kirijom i ne plaćaju se. Pričat ćemo i o tome. Evo ja sam, pripremajući za ovu emisiju, čitao vaš izveštaj, ovaj posljednji iz 2011. godine koji je na srpskom, na vašem sajtu. I vaš uvod u izveštaju rada ombudsmana za tu 2011. godinu počinje ovako. Izvinite što neću biti baš kratak. Republika Kosova nastavlja da se suočava sa jednim od najvećih problema koji ujedno čini glavni stup razvoja političkog, ekonomskog i društvenog života, nepostojanje pravne države. I 4 godine nakon nezavisnosti ovo predstavlja izuzetno težak izazov. Zakonska pravda, prihvatljiva i sprovodljiva u praktičnom životu za sve pojedince bez ikakve razlike na celoj teritoriji države čini osnovu pravne države, što nažalost na Kosovu, iako je neophodna, ostaje da se mnogo priželjkuje. Vi ovdje, koliko sam razumeo, izričito navodite da pravna država na Kosovu ne postoji. Kako ste prošli posle ovog izvještaja? Imali smo puno kritika. To je bio jedan od razloga što zaista... Je li bilo telefonskih poziva, negodovanja? Ne, mislim, ne trebaju ovog ombudsmana u moje lice, ne trebaju tako da se ponašaju prema meni. A od koga ste imali kritike? Od parlamenta, od ljudi, od političkih partija. Neki su rekli to je političko mišljenje. Ne, za mene, ja imam samo jedan cilj. Ja volim ovu državu. Borio se za ovu državu i ja hoću da u ovu državu svaki čovjek, bez ikakve razlike, bez obzira kakva je moja situacija sa njim privatno, da uživa i da bude ponosan da je građanin ovdje. To je pa. Ako ima samo jedan jedini slučaj da pravda ne dolazi u obzir, za mene to nije pravna država. I to treba da zna svaki, i to sam rekao otvoreno, bez bilo kakvog limitiranja, i ja ću to uvek reći, jer ja želim da ljudi žive u jednoj pravnoj državi. A koliko je kosovski ombudsman zapravo nezavistan u svom radu u odnosu na te političke i ekonomske i neformalne centre moći? Sada ima dve stvari različite. Što se tiče institucije i našeg rada, mi smo potpuno nezavisni. I ombudsman ne sluša baš nikoga šta odlučuje, o kom slučaju. Mi slušamo samo zakon i našu konstituciju. Ustav. I ništa drugo. I zbog toga dolazi do takvih kritika sa obe strane, sa više strana. Politički, nepolitički, nama to ne interesuje. Za mene je najvažnije da imam profesionalnu ekipu koja radi po Ustavu i zakonu. Jasno, dobro. I ko snosi sad najveću odgovornost za to što kažete da nema pravne države? Cela država, vlada, sudstvo, Skupština. A koliko je to odgovornost međunarodnih institucija, odnosno međunarodne zajednice? Naravno da svi imaju svoju odgovornost. I oni se valjda nešto pitaju ovdje. I oni, i kad se pitaju oni, i mi, i njima kažemo to isto. I to, mislim, to treba da bude krajnja instanca za nas. Mi kažemo ono što mislimo, bazirani u svim slučajevima koje mi imamo. I ja smatram da mi treba to da kažemo bez straha. Za mene je bitno da se situacija tako odvija da niko nema straha da kaže ono što misli. Dobro, da ponovim, vi ste tu da štitite prava fizičkih i pravnih lica od nezakonitih radnji javnih vlasti. Tačno. U kojoj meri zapravo javna vlast krši prava građana i kako najčešće? Eto, pomenuli ste vi neke primere. Da, i to su primeri. Mi smo ovdje samo zbog javne vlasti, nismo protiv privatnih lica. I to nije problem. Mislim, to je i cilj institucije. Ombudsman je kreacija modernog političkog čoveka. Taj moderni politički čovek pred 200 godina je uvideo da neko koji ima vlast zna da krši ljudska prava jer ima mogućnost, ima snagu da to uradi. I kako da branim drugog od mene? Ajde da nađemo jednu instituciju, to se zove ombudsman. A koliko predmeta je to godišnje imate? U kojoj meri zapravo ta javna vlast krši naša prava? Prošle godine znam da smo imali Ove godine, 2012. imamo preko 1600, svake godine ide na... Ima neka linearna linija... A je li to mnogo, malo? Kakav je trend zapravo? Trend je povećanje, raste broj svake godine od 11 do 15%. I mi pokušavamo sada kroz reformu u instituciji da budemo u stanju da apsorbiramo mnogo veći broj slučajeva nego do sada. I zato imamo reformu u instituciji i to mislim da radimo baš najbolje. Nismo perfektni, ali radimo dobro. Dobro, pričamo malo kasnije o tome. Sada idemo ponovo do naših građana. Njih smo pitali da li mislite da javna vlast na Kosovu krši vaša prava i kako? Krše svi. Krše svi, nikome nije stalo da reši neko pitanje, neki problem koji običan građanin ima. Ti putevi za ostvarivanje prava jednog čoveka su zatvoreni za sve nas. Ovde pravnici smatraju da građani trebaju da budu taoci njihovih rođaka, da bi ucenili ljude koji žive vani, da bi platili izvesnu sumu ili dugova za porez da bi dobili nekakvu potvrdu. Krši naša prava dosta, ali šta možemo? Mi smo se već odselili 90%, ostalo je nas još par neko. Evo sad sam došao ja iz Srbije, ovdje imam sestru i ove moje tu da malo obiđem i tako. Šta da radimo sad, šta je tu je? Prava na Kosovu mogu da kažem da se krši svuda. Ne na jedan nego svuda, ali šta da radi narod? Čeka bolje, budućnost da bude bolje i šta da radimo. Da li mislite da javna vlast na Kosovu krši vaša prava i kako? Pa krši kako ne, nemamo slobodu krećena. Slušaj, ova država još nije u svome, dok su ovi, Evropa i ovi, teško je i naši i vaši, apsolutno da vrše kako treba, to da znaš. Oni diriđuju i prema tome mi, ovi koji dolaze na vlast, ne može da vrši vlast kako treba, to da znate. Prvo nemaš slobodno kretanje, pa nemaš posao, mladi ne može posao da nađe i mnogo još toga. Lično, ja sam imao spor oko radnog odnosa, mene dosta su naterali da idem preko suda, evo godinama, znači 5-6 godina i više, još nisam stigao da svoja prava branim ili dobijem prava moja. Pa, kršite kako? Pravo na život, pravo na prevoz. Sa roditeljima imam njivo 3 hektara koja je uneređena, a nalazi se u potezu naselja Emširovo u Prištini. Ako 3 hektara, bili smo sve do samog Hašima Tačija, ništa nije urađeno. 3 hektara upropaštene zemlje. To je vratno svesno urađeno da bi je prodali. Mi za inat nećemo da je prodamo. A šta biste pitali ombudsmana? Upravo to, da se više javno vidi gde je, šta je uloga. A to može preko medija. Mnogi ljudi ne znaju njegovu ulogu, mnogi ne znaju njegova prava i obaveze. Pa i vidiš pravo... Nema zaposlenje, penzija je mala. Ja radio sam u Elektrokosovu 41 godinu, 100 euro imam. To ne valja. Niko nije zadovoljen. Vidjeli smo i čuli šta kažu naši građani. Čini mi se da svaki građanin koga smo pitali ima neku primjedbu, odnosno neki svoj primer gde su mu prekršena ta njegova prava. Vi malo pre rekoste da ste za prošlu godinu, 2012. imali oko 1600 slučajeva. Koliko se reši pozitivno i šta kažete na ovo? Dobro, jedan veliki broj njih ne spada u naše kompetencije. Čim ljudi ne znaju šta je ombudsman ili da li on egzistira, otkud onda zna koje su njegove kompetencije. Ali mi pokušavamo svakog građana da iskonsultiramo, da kažemo gde da ide ako nije za nas. Što se tiče slučajeva kod nas, koji dolaze kod nas, negde oko 60% slučajeva mi rešavamo pozitivno. Negde oko 60%. A imate li predmeta na čekanju, što bi se reklo? Ima, kako da nema. Mi imamo i predmet koji se procesuira više godina, ali koji ide i za mjesec dana se završi. Dobro, a je li postoji neki rok do kada ombudsman mora da se izjasni o žalbi građana? I da li se to poštuje zapravo u praksi? Ne postoji takav rok. Mi gledamo da završimo posao. Jasno. A je li ombudsman na Kosovu dovoljno kredibilna ličnost, da tako kažem? Šta mislite? Imaju građani poverenje u vas? To ne znam. To ne bih rekao. Ja mogu samo jedno da kažem. Da broj slučajeva za posljednje 3 godine stalno raste. Ja znam da mi smo imali, ja ne skupljam to i ne vidim to, ali moji saradnici kažu da imamo puno pisma, e-maila koji se zahvaljuje iz Kosova, izvani, zbog jednog slučaja koji smo mi završili. Ali ja mislim da to nije još dovoljno. Za mene je bitno da ovdje imamo potpuno pravnu državu. Jasno, ali rekao ste malo pre da vas institucije pojedine i ne slušaju baš uvek. Da, a ili imate vi neke mehanizme da ih naterate? Ne, jedini mehanizam je naš izveštaj za skupštinu. Ne, i specijalni je ex officio izveštaja, a druga su mogućnost medije. Pa eto, recimo, pomenuo ste medije, što recimo jednom nedeljno idete na televizijama i kažete imenom i prezimenom taj i taj ne poštuje instituciju ombudsmana. Mislim, možda bi se neko postideo ili možda bi... Da, ali mi to radimo u krajnjoj instanci sa onim principom shame and blame. Imenovati i ne psovati, ali reći istinu. Ali... Na drugu stranu, mi smo povezani sa normom konfidencijalnosti, jer ima puno ljudi koji ne žele da njegovo ime izađe u javnost. I neće da... Ako završite moj slučaj, dobro, to se završi među mene, vama i instituciji, ali molim te, ne u javnosti. To mi moramo da poštujemo. I zbog toga do dan danas nije se nikad desilo da se neko žali kod nas da njegove informacije izašle. Jasno, ali uglavnom se taj vaš trud završava na tim saopštenjima, osudama, izveštajima. Zašto nemate konkretno, evo sad, da recimo kažete taj i taj neće da uradi to i to. Radimo i to i to smo radili. Je li imao uspeha posle toga? Pa nije baš svuda isto. Ponekad ima velikog inata posle toga i onda se oni preduzimaju... Još gore. To mi moramo da predvidimo. Ja predvidim to. Ali kad dođe slučaj, mi to radimo. Bez obzira na to. Jer kod nas se dešavalo. Mislim, pre... više mjeseci. Ombudsman sa srpskim lobijem radi nešto. Ja to treba da predvidim. Ili sa srpske strane. On radi nešto za nacionalnu stvar. Ja moram da predvidim sve to. Za mene je zakon, ustav, pravna država. Neka kaže ko hoće, šta hoće, kako hoće. Ali mi za to treba da radimo tako da niko ne može da kaže to što ste radili, to nije... Da, ali sad pričamo o tim mehanizmima kako da vi pritisnete te institucije da one rešavaju te probleme građana koje ste vi dobili. Mi nismo baš najuspešniji, ali vidim da smo počeli i sa međunarodnim institucijama, i sa medijima, i sa skupštinom. Već ima vrlo dobri korak. Dobro, a kako se recimo osjećate kad recimo imate situaciju da se na Kosovu krše određena ljudska prava osobama čije probleme stvarno razumete i saosećate sa njima, a ne možete, da tako kažem, ništa da uradite? Da, to je teško. To je teško, zaista teško. Ja sam sad... Šta radite u takvim situacijama? Je vam palo nekad na pamet da podnesete ostavku, da kažete ja ovo ne mogu? Takve slučajeve mi nismo baš takve slučajeve nismo imali, ali mi u takvim slučajevima pokušavamo da idemo, da upoznamo sve koji treba da se upoznaju. Takve teške slučajeve nismo imali, ali naravno da to spada teško i najteže je za moje saradnike koji treba svakog dana da slušaju žalbe. I zbog toga smo mi sada, ja sam uvideo i treba da, ja ću organizati jedan trening za psihosocijalnu pomoć za njih. Jer ponekad to je preteško za njih da čuju ceo dan žalbe, žalbe, žalbe. I samo da, za mene je bitno da oni preuzimaju onu distancu, potrebnu distancu, ne da budu 100% emocionalni i da uđu u slučaj, jer neće ništa da pomažu, ali ne i da kažu pa dobro, ja radim to za moju platu i ja slušam to, pišem to i nikome ništa. Nego da bude ona distanca, ona prava distanca, da bude tu toliko emocija koliko je potrebno, ne previše, ali ne da bude 100% u emocijama jer onda će raditi nešto protivzakonski. Dobro, ombudsman, kao što rekao smo, ima nadležnost na celom Kosovu, pa tako i u ovim našim novim decentralizovanim opštinama. Evo, pomenuli ste da imate kancelariju i u Gračanici. Koliko predmeta ta kancelarija, recimo, godišnje dobije? Ili imate te podatke? Sad sam u teškoj poziciji. Ne znam koliko oni imaju. Mi znamo da sada ako se uzima, znam da negde oko 10 do 12% svih žalbi su od, mi ne nazovemo njih sada manjine, nego od drugih grupa, ne Albanaca, da kažem. Dobro, evo pročitat ću vam. Od prilike 10 do 12%. Evo pročitat ću vam. Možda ima više, ali od prilike je to. Dobro, evo pročitat ću vam još jedan deo iz vašeg izveštaja iz 2011. godine koji kaže ovako. Izazov sa kojim se suočavaju građani i institucije Republike Kosova i dalje je zaštita ljudskog dostojanstva stanovnika severnog dela Kosova, albanske nacionalnosti i drugih nesrpskih zajednica. Još od završetka rata pa do danas oni ne mogu da se vrate da žive na svojim imanjima, a zbog ograničene slobode kretanja primorani su da žive po raznim kućama, pod kirijom ili u kolektivnim centrima za zbrinjavanje u teškim uslovima za stanovanje u južnom delu Mitrovice i drugim kosovskim gradovima. Ovo je navod iz tog izveštaja i vi ovde naglašavate te, da tako kažem, nesrpske zajednice. Da. Iako ste svesni, na primjer, broja raseljenih u regionu koji su većinom Srbi, neko kaže 200, neko kaže 250.000, zašto njih niste naveli u ovom izveštaju? Ko? Koga? Srbe, raseljene. Ne, to je jedno pitanje. Zašto? Mi imamo na Kosovu, mi imamo kompetencije samo u Kosovu. Ali Kosovu fali 200.000 ljudi, valjda? Samo u granicama Kosova. Mi imamo i druge, ima i druge slučajeve, mi imamo i žalbe van Kosova, ali mi nismo nadležni van granice Kosova. Mi nismo nadležni ni na severnom delu. Ali to je deo Republike Kosovo, koga da napravimo kao dužnog za to. Mi kažemo da taj problem postoji. Ali ovo niste ni naveli. Koji? Ovo za Srbe. Šta da navedem za Srbe? Pa Kosovu fali 200.000 ljudi. A šta? Nisu u svojim kućama, nisu u svojim... Da, a šta može ombudsman tu? Da napišete u izveštaju, to vas pitam. Mi nemamo takve žalbe. Sve žalbe koje mi imamo, uzimamo. A ovo, znači, što se odnosi na sever, to ste dobili kao žalbe, ili tako? Naravno. Mi radimo, sad mi možemo ex officio izveštaje da radimo za sve. Imamo ljude, vi kažete 200.000, ja ne znam jesu 200 ili 300 ili 100.000. Mi imamo i ljude u Crnoj Gori. Imamo kamp Roma, Aškalija i Egipćana. Pa da, eto, i za njih, na primjer. Ali mi ne možemo ništa da... Mi smo pokušali sa ombudsmanom Crnoj Gore da vidimo da njima olakšavamo njihov život. Kako? Ako traže da se vrate, da vidimo šta ćemo ovde, i sva lica koja traže da se vrate na Kosovu, to je naša dužnost. Ako su u teritoriji Kosova, da mi njima pomažemo, olakšavamo. Mi imamo i slučajeva puno. Ja mislim da potpišem puno pisma koje ide u Beogradu, ide u Smederevu, ide u Paraćinu, ide svuda. Mislim da su to Srbi iz Kosova, kojima je imovina uzurpirana i to. A ja šaljem pismo u Srbiji. Ja znam da je to, treba da bude, mora da bude Srbin iz Kosova. Ali ja radim ono što moram da radim i što... Od vas traže. Od mene traže. Sad ja mogu da pišem jedan izveštaj, 200.000 Srba, vi kažete, dobro. 200.000 Srba su u Srbiji i oni treba da se vrate. I šta onda? Šta onda? Šta pomaže? Da, a šta pomažete ovo što ste napisali, recimo, da na severu se još nisu vratili? To pomaže, prvo ima žalbe, ima konkretne žalbe. Druge, najveće su žalbe u stvari ljudi koji su proterani iz severnog dela, žive u južnom delu, a njima se ne plaća ni kirija na južnom delu. A oni imaju stan, oni su dobili dokumente, papire, da UNMIK ili AKP ili ko je bio. Da, tu ste u tom izveštaju ste kritikovali i tu Kosovsku agenciju za imovinu, čini mi se. Sad ne znam tačno, ali znam da su to institucije. Jasno, ali tu ste isto naveli da recimo Srbi, čija je imovina uzurpirana ovamo na ostaloj teritoriji Kosova, da oni dobijaju kiriju. To je problem. To je problem, tu je jedna otvorena diskriminacija. A kako? Ja nijednog Srbina ne znam kome je uzurpirana imovina da on dobija kiriju. Jel imate vi te podatke? Da, sve podatke nemamo. Mi imamo žalbe. I ako neko se žali, dolazi i kaže evo dokumentaciju koju ja imam, imam stan tamo, ali mene se ne plaća kirija. Jasno, ali odakle znate da Srbi dobijaju kiriju? Od agencije ovamo. Svi oni Srbi koji ne dobiju, a znaju za ombudsmana, oni dolaze kod nas. Jasno, ali vi ste u izveštaju napisali ovako. Znači u tom delu izveštaju koji se odnosi na diskriminaciju, tačnije diskriminirajući tretman, kažete od strane Kosovske agencije za imovinu, dakle navodite da ova agencija i dalje u šemi kirija, to se tako zove, nema Albance koji imaju imovinu u severnom delu Mitrovice, dok je šemom kirija obuhvatila imovinu Srba i drugih zajednica u drugim delovima Kosova. Da, tačno. Dalje se navodi da jedan mali broj... imamo. Bez podataka mi ne pišemo ništa. Imate podatke da Srbi dobijaju kiriju što im je uzurpirana imovina. Da. Koliko ima takvih slučajeva, ali znate? Ne znam ja, jer mi ne bavimo se tim, mi nemamo sve statistike. Za nas je, ako imamo slučajeve, vi ste vidjeli u našem izveštaju, mi pišemo nešto i kažemo bazirajući na ovom slučaju. Jasno, ali čini mi se da po nekim istraživanjima koje su radile neke nevladine organizacije ima oko 22.000 slučajeva uzurpirane srpske imovine. Bilo su stanovi, kuće, zemlja i to. I ja ovdje kažem, ovdje vama kažemo i onda možda će oni vidjeti i slušati to. Svaki čovjek koji ima takav slučaj na Kosovu, neka se javi u našim kancelarijama. Kako se sada jave. Dobro. I tu nemamo šta. Tu smo, mi smo za to tu i za ništa drugo. Što se tiče teritorije Kosova, iako vam kažem, na severnom delu ni vlada Kosova nema ingerencije. Mislim, ne može ništa da uradi. Ali to je teritorija Kosova i mi kažemo da vlada Kosova zbog toga je odgovorna. Iako znamo da oni ne mogu ništa tu. Za nas, ako oni ne kažu, mi nismo odgovorni jer mi nemamo kompetencije. I onda mi ćemo ovu vladu ostaviti na miru. Jasno, evo pomenuli smo taj sever Kosova. Evo ja ću da vam dam još jedan primjer. Tamo smo recimo pre godinu i po dana imali nekakve barikade zbog kojih je došlo do otežanog snabdevanja namirnica, ne znam, mlekom i ostalim životnim namirnicama. Čini mi se da se nijednom niste oglasili oko toga. Eto, to je teritorija Kosova. Ne, oglasili smo se. Oglasili smo, ali sada to su barikade. Ajde, šta da radim? Jasno, ali ipak tamo nisu svi građani severa Kosova bili na barikade pa da sad kažete, sami su krivi. Ne, nije baš tako. Mi smo se oglasili, mi smo rekli naše i mi smo više puta. Ja nisam upoznat. Dobro, vi niste upoznati, ne morate i biti, ali ja mislim da u više navrata mi smo tražili da se tamo reaguje, da se čuva život čoveka. Mislim da smo to rekli, da se čuva imovina i da se da pravo na slobodno kretanje. Jasno, ali eto, ljudi su ostali bez hrane, tamo bez mleka. Evo sad nemaju recimo 3 dana vodu i to danima traje. To vas zapravo pitam, jel vi reagujete nekad, što bi se reklo, po službenoj dužnosti ili čekate da vam uvek neko... Reagujemo i po službenoj dužnosti, ali da vam nešto kažem sada. Mi smo jedina institucija, državna institucija na severnom delu Kosova koji ima kancelariju. Jel imate tamo neke žalbe građana i to? Kako da nemamo. I naša kancelarija od početka i sada jeste otvorena za sve građane. Ako vašoj televiziji baš interesuje, mi možemo da nađemo sve žalbe građana sa severnog dela. A gdje vam se nalazi kancelarija? Koje? Na severu. Do sada je bila do novembra prošle godine, mislim do novembra, oktobra, ne znam tačno, bila je u jednoj zgradi, UNMIK-ovoj zgradi. Sada je u ovom administrativnom centru, pošto tu ne moramo da platimo kiriju, imamo i neku infrastrukturu. Ali ta kancelarija je postojala i postoji još danas. I vi ste pitali na početku na kom jeziku da se obraćamo. Tu radi naša saradnica čiji materni jezik je srpski. Nakon još jednog predaha čućete ko je Sami Kurteši. Sami Kurteši rođen je 5. juna 1960. godine u Gnjilanu, gdje je i završio osnovnu i srednju školu. Završio je tehnički fakultet na Prištinskom univerzitetu, a studirao je i engleski jezik i književnost. Prvi je domaći ombudsman izabran od strane Skupštine Kosova 2009. godine sa 5-godišnjim mandatom. Zbog političkih okolnosti na Kosovu nakon demonstracije 1981. godine, gdje je bio aktivan učesnik, gospodin Kurteši je emigrirao u inostranstvo. Posle povratka, zbog njegove delatnosti, uhapšen je od strane tadašnjih vlasti bivše Jugoslavije i izrečena mu je kazna zatvora od 9 godina, koju je izdržao u zatvorima u Beogradu i Požarevcu. Nakon izlaska iz zatvora zaposlio se u Odboru za zaštitu ljudskih prava i sloboda u Prištini. Govori engleski, nemački, srpsko-hrvatski, a služi se i francuskim i italijanskim jezikom. Turskim, ne italijanskim. Turskim, aha, dobro. Mislim da sam ovo sa vašeg sajta, možda je greška. Možda je greška. Dobro, zašto ste konkretno osuđeni u bivšoj Jugoslaviji? Zbog neprijateljske propagande. To se tako zvalo, je? To je bio član, ne zaboravim nikad, član 136, 133, 100... A kako ste to propagandu širili? Dobro, to je bio takav sistem, mislim. Mi smo, sada kakva je ta bila propaganda, oni su ukinuli taj član za propagandu onda, 133. I znači, svi ti ljudi su slobodni, nema krivice zbog toga. Ali vi ste ipak kaznu odležali, čini mi se, kompletno, 9 godina. Ne, nisam. Ja sam bio u 3. grupi amnestiran krajem 1990. 9. novembra 1990. Mi smo amnestirani iz Požarevca. Ja sam bio u Zabeli u Požarevcu. Za praznik, jel? Tadašnji. Pa dobro, za tadašnji praznik šta da radim ja. I ja sam bio godinu i nešto da, ne znam, malo više od godinu dana, bio sam u CZ-u, u Beogradu, u centralnom zatvoru. Ja kažem CZ, pošto za mene je familijaran koncept, za vaš možda nije. Pa onda sam poslat u Zabeli u Požarevcu i proveo sam... I kako je izgledalo to tamo? Koliko, 7 i nešto meseci ili 7 godina i 2-3 meseca, nešto tako. Sam bio u zatvoru. Znači, ukupno ste bili, ukupno 7 godina, jel? 7 godina i nešto. I kako je to izgledalo tamo? Sada ovako da vam kažem. Danas nema ništa sličnog, da vam kažem pravo. Mislim, tokom istrage, ja sam bio u Beogradu, u centralnom zatvoru, tokom istrage, mislim, to je toliko svirepo da ne bi želio o tome da razgovaram. Nego samo nešto ću da kažem. Zbog mog iskustva, zbog toga mi pokušavamo da ne postoji nešto slično na ovoj državi. A sa ove distance li bi vi uradili isto to? Jeste. Jeste, jer ja mislim da nisam nikoga ubio, nisam nikoga proterao, nisam nikoga psovao, nisam krao, nisam ništa. Ja sam rekao, to je nepravda. I ja ostao sam do kraja. Šta ste konkretno, šta ste rekli? Zašto se zapravo... Mi smo se založili za Republiku Kosovo. To, dobro. I onda došla u sudu u Beogradu da se ja zalažem za veliku Albaniju i za to i za to. To nije uopšte nije bilo. Ja sam bio dete, izašao sam 21 godinu, sa 23 sam uhapšen i dali su 10 godina, pa zbog, ne znam, mlade i šta od 9 godina. I kad ja mislim koliko... Mislim, ja sam bio u pravu, zato što sam zalagao bi se i danas. Jasno, i vi niste... Nego, mislim, to je bilo toliko svirepo, toliko neljudsko... Ja sam bio dete tada. Ja sam bio, kad mislim danas, kakav sam tada bio naivan, mislim, oni što su oni radili, to je... I zbog toga ja kažem, tako nešto neće se desiti u ovoj Kosovi. Ako treba, još jednom da bežim iz Kosova. Jasno, vi niste jedini Albanac koji je zbog tih svojih ideja ležao u zatvoru. A znate nekog Srbina možda sad na Kosovu koji je spreman da ode u zatvor zbog nekih ideja i to? Ja ne znam, iskreno. Ne znam, da vam pravo kažem, ne znam, ali samo jedno znam. Ako ja živim na Kosovu, bez obzira na to jesam li ombudsman ili nisam, ja mislim da imam tu ljudsku snagu da se borim da u zatvoru nikad se ne dešava to što se dešavalo protiv mene. Samo to znam. A ili ima danas tih politički motivisanih progona na Kosovu? Ne znam šta da vam kažem. Ako se uzima, može se sve uzeti politički, ali ja mislim da onako politički kao što je tada bilo, nema takve kazne, nema. Možda ima zatvaranja za nekoliko momenata, pošto ja sam čuo da su bila ona grupa u Gračanici koja je uhapšena, to ima i političkog i svega, ali nema politički zatvorenika. Ima zatvorenika koji su zbog političkih radnji u Dubravi, koji su povezani sa ratom, posle rata. Ali oni klasični politički zatvorenika, kako je bilo u bivšoj Jugoslaviji i Srbiji, toga nema. I druga stvar je, sada sigurno ima preterivanje policije i u zatvoru, ali ja mogu da garantujem samo jedno. Torture u svim institucijama gde se zadržavaju ljudi koji se zadržavaju kratko ili malo duže, nema. Ni u klasičnom, ni u nikakvom slučaju. A može biti, ima preterivanja, ima i zbog toga mi smo napisali, pravili izveštaje i sve. Ste osudili ovo za ove sa severa koje pomenuo ste da su uhapšeni u Gračanici? Ne, to nismo uradili, jer ja znam da je bilo tu uhapšenja, ne znam šta je bilo tačno, uniforma, bez uniforme, mi smo tražili to i to nismo uradili. Dobro, i kakve vas uspomene vežu još za Srbiju, sem tog zatvora? Ja imam drugove tamo. Nažalost, vidimo se vrlo retko. Se čujete ili? Čujemo se, ali vidimo se vrlo retko. Ja sam sarađivao najviše sam sarađivao sa Helsinškim komitetom, sarađivao sam sa humanitarnom pravdom, Natašom i Biserkom, pa bila je ona Kovačkevićka, pa bilo je i drugih ljudi. Čujemo se, ali ja nisam više bio u Srbiji od 95. Nisam više bio u Srbiji. To je žalosno, sada šta se dešava, mislim. I tu je naš problem, ombudsmana. Nismo bili u stanju da se zalažemo da, naime, pravo kretanja u ovim prostorima zaiste bude slobodno. Eto, idite vi u granici, vi morate da plate, oni moraju da plate, vi morate da menjate, ako imate kosovske tablice da menjate, ne znam... Jasno, ali to nismo krivi ni ja, ni vi, to nam ovi pregovarači zabiberiše tamo u Briselu. Ja vam kažem nešto drugo. Nismo mi krivi, ja ne kažem da smo mi krivi. Ja sam kriv, možda sa mojim kolegom, što nismo bili u stanju za slobodno kretanje, da se založimo i da kažemo politika radi to i mi vidimo, mi nemamo stanju. Dobro, nije kasno da to uradite možda. Ja sam bio u stanju, ali bit će teško. Bit će teško jer ja mislim da ipak gledano politički Kosovo za Ustav u Srbiji je još deo Republike Srbije. I taj ombudsman ne sme da se izjasne pravaći. Evo i za kraj kad pomenu smo to, da vas pitam, verujete li u uspeh dijaloga prištinskih i beogradskih vlasti? Ovo u Briselu što se sad vodi. To je političko pitanje. Sigurno bit će nekog rezultata. Biće nekog rezultata. Jer na kraju krajeva oni su primorani. Vi znate to, mi znamo to i možda je dobro što je tako. Što se meni najviše interesuje, ja strahujem malo za ljudska prava u obama državama. Jer kad vidim da ceo dijalog se završava, a nikad se ne spominju od nikoga ljudska prava, to je za mene već jedan znak da vi treba da se sada pridržavate i da vidite šta radite. Jer ljudska prava zaista nisu bila nikad tema tog dijaloga. To je žalostno. Gospodine Kurteši, hvala puno što ste bili gost emisije Slobodno Srpski. Hvala i vam za ovaj poziv. Gledali ste i slušali Slobodno Srpski. Budite sa nama i sljedeće nedelje od 18 sati na kanalima Nezavisne TV mreže. Slobodno Srpski ili kako god želite, pišite na e-mail adresu slobodnosrpski@gmail.com ili pošaljite pismo na Medija centar Čaglavica za emisiju Slobodno Srpski. Prijatno. Hvala.